Pozdrav svima, dragi sudionici ovoga webinara. Pozdravljam vas u svoje osobno ime, kao ime svojih učenika u općoj gimnaziji Stolac, odnosno srednjoj školi Stolac. Ja sam profesorica Lucija Hrstić i danas ću s vama podijeliti svoju zamišljenu diskusiju o temi koju smo već ranije obrađivali, a to je nastavna jedinka za drugi razred glazbene umjetnosti opće gimnazije Wolfgang Amadeus Mozart, život i djelo. U nastavku ostanite uz ovaj video i poslušajte kako smo vam tu diskusiju pripremili. Prije svega ovdje sam u jednostavnom Word dokumentu izradila upute na koje ćete pristupiti ovoj diskusiji. Dakle, preuzet ćete ovaj dokument iz panela za diskusiju i u ovom dokumentu imate popis formativnih i sumativnih zadataka za pristup diskusiji. Dakle, formativni zadaci su zapravo diskusija na temu Wolfgang Amadeus Mozart, neshvaćeni genije. I sada, kako biste pristupili diskusiji, postoje 4 međusobno sukobljena stava. Prvi, zbog čega mislite da je Mozart i danas genije, bez obzira na 300 godina od njegove smrti, i zašto je njegova glazba i dan danas aktualna i bi li se on smatrao genije u današnjem društvu kada bi djelovao u 21. stoljeću. Drugi stav je zbog čega mislite da je Mozart ipak nesretni umjetnik koji je u društvu neshvaćen pa je kao takav preminuo. Mogli ste vidjeti i video o njegovu životu koji smo postavili prošli tjedan, tako da imate materijala i za jednu i za drugu opciju, jednu i za drugu mogućnost. Treća mogućnost izjašnjavanja je vaše mišljenje po kojem su podjednako zastupljene obje mogućnosti, dakle s jedne strane da je zaista bio genije, a s druge strane da je ipak smatran neshvaćenim umjetnikom u društvu. I četvrta mogućnost za koju se također možete odlučiti jeste da ne možete ponuditi niti jedan od ponuđena 3 odgovora, da imate vlastito kreirano mišljenje koji će biti sinteza prethodnih ili neki vlastiti stav o njemu koji ste stekli tijekom školovanja. Naravno, naglasak kako su svi dobrodošli u ovu diskusiju, bez obzira na prethodni stupanj glazbenog i općeg obrazovanja, tako da je pristup diskusiji slobodan, bez ikakvog straha, bez ikakvog uvjetovanja prethodnim znanjem. Dakle, opustite se, izrazite svoje mišljenje, kritičko mišljenje na temelju videa kojeg ste pogledali, na temelju diskusije koje ste pročitali i na temelju mojih uputa koje su objavljene u prethodnim tjednima ovog webinara, odnosno ovoga tečaja. Sumativni zadaci su odgovor esejskog tipa kao obrazloženje jednoga od vaših stavova, jednoga od 4 ponuđena primjera. Zatim, ako vam taj odgovor nije dovoljan, slobodno možete napisati i esej kojim ćete potkrijepiti zadanu temu. Prezentacija svog stajališta kolegama u vidu videa, diskusije, prezentacije, kako želite, čime smatrate da se možete bolje izraziti. I naravno test, kratki sažetak Mozartova života, kojeg možete pogledati na videu na linku ispod, koji sam označila ovdje u fusnoti. Ovo nije ona klasična vrsta testa znanja, ovo je test u kojem ćete se vi poslužiti crticama iz Mozartovog života ili stvaralaštva, ili jednoga i drugoga zajedno, da biste potkrijepili svoje stavove ili napisali izdvojeno mišljenje koje ja možda nisam obuhvatila u ovim crticama. Evo nekih podataka koji su vam potrebni. Dakle, uzrast je 2. razred gimnazije, opća gimnazija, predmet je glazbena umjetnost i koji su naši ishodi učenja. Dakle, pored toga što ćete upoznati opće činjenice o Mozartovu životu i stvaralaštvu i ponoviti ih od prošlog puta, vi ćete također steći kritički osvrt o povijesnim okolnostima 18. stoljeća, klasicizma i prosvjetiteljstva, zatim povijesni i kritički osvrt na položaj umjetnika u društvu tijekom 18. stoljeća i završetak vaše subjektivno, ali dovoljno jasno kritičko mišljenje o Mozartu kao geniju, kao osobi, kao stvaratelju i umjetniku, bez pretjeranog subjektiviteta. Dakle, sami ćete moći kreirati vaš stav o njemu
i o njegovoj glazbi. Koje su to dobre, a koje loše strane ovih umjetnika, općenito stvaratelja 18. stoljeća, među kojima Mozart nije bio neka posebna iznimka, a sada vas u nastavku vodim na svoju Google učioncu. Dakle, nju smo pokazali u prethodnom videu, to je dakle Google Classroom, kreiran predmet za glazbenu umjetnost drugog razreda gimnazije. Ponovno ću vas najprije odvesti na predavanje broj 30, unutar kojeg sam ubacila dakle ovaj Word dokument sa formativnim i sumativnim zadacima koje sam malo čas pokazala. A sada ćemo se preseliti na gornji dio objave, na sam početak platforme, gdje ćete vidjeti objavljen zadatak sa link poveznicom videa koji ste vidjeli od prošlog tjedna i Word zadatkom, tako da se učenici mogu, pišući komentare ispod ove objave, uključiti u diskusiju. Također mogu poslati i svoj dokument kao obrazloženje vlastitog stava. Naravno, ja nisam postavila okvirni datum budući da je sada ljetni raspust, kraj školske godine, ali ću ga postaviti početkom rujna kada krene školska godina, kada se novi učenici odazovu u diskusiju. Toliko za sada. Nadam se kako vam je prikaz videa bio ugodan. Za bilo kakve sugestije, vaše diskusije, sudjelovanje u ovoj zadaći, rado sam na raspolaganju i također voljna prihvatiti i vaše savjete. I raduje me suradnja i odaziv u ovoj, s pravom ćemo reći, muzikološkoj anketi. Svima želim puno uspjeha u daljem radu i srdačno vas pozdravljam.